Došli smo do određenih zaključaka, primarno je napraviti plan upravljanja, odnosno dovršiti plan upravljanja koji je stjecanje okolnosti zbog COVID-a nešto malo zapeo, ali nadamo se vrlo brzo realizaciji tog projekta. Dotakli smo se i još nekih drugih lokaliteta i Rižinica koji su evo na neki način privedeni svrsi. Od ministrice sam zamolio da razmatramo na jednom od budućih sastanaka i krunidbenu baziliku kralja Zvonimira. Ja je nazivam svojevrsni oltar domovine hrvatskog naroda. I naravno neki novi lokaliteti koji su se pojavili na području Bugareva, toponimskog predjela u gradu Solinu, gdje su nađene vrlo značajne arheološka nalazišta. Mislim da smo imali jako dobar i sadržajan sastanak gdje su svi sudionici i grad Solin, koji je naravno vitalno zainteresiran za daljnji razvoj i prezentaciju lokaliteta, ali i Arheološki muzej Split, pa Muzej arheoloških spomenika u Splitu i naravno mi kao Ministarstvo kulture i medija zapravo usuglasili se oko prioriteta. Očekujemo rezultate prijave na natječaj za prezentaciju lokaliteta. Utvrdit ćemo precizni hodogram za daljnja istraživanja i naravno ono što nam je cilj je što prije završiti plan upravljanja koji se usporio radi COVID-a i okolnosti koje su bile vezane uz COVID. Izražavam zadovoljstvo što je županija na neki način sa Ministarstvom kulture bila nositelj ovog sastanka, radnog sastanka po temi Salone i drugih vrijednih lokaliteta na području grada Solina. Znamo da je Salona sasvim sigurno najznačajniji antički lokalitet ne samo u Hrvatskoj nego na cijelom ovom području, pa shodno tome je potrebna sudjelovanje svih dionika, relevantnih dionika, kako bi se na adekvatan način prije svega zaštitila, ali prezentirala Salona. U tom kontekstu grad Solin je po ovlaštenju Ministarstva kulture pokrenuo izradu jednog novog plana upravljanja koji obuhvaća uključenost, kao što sam rekao, svih dionika. Vjerujem da će i ovaj današnji sastanak doprinijeti da taj plan upravljanja bude donesen što prije.